Dogodile su se stvari nakon kojih nema povratka na staro, dogodilo se nešto što se, oprostite mi na stranim riječima, ali u nekim pravima zove mistrial, dakle takva greška u postupku nakon koje postupak više ne može biti nastavljen. To naravno ne znači da Hrvatska i dalje i Slovenija i dalje ne moraju rješavati pitanje granice. Moraju i moramo. Nakon ovog iskustva ja bih rekla da što se Hrvatske tiče, mjesto je Međunarodni sud pravde.